A, lijepo te vidjeti. Bog, kako si mlade. Da dođem u novu kuću. Da, da, da. U staroj sam bio. Da, evo, sad tu. Super. Dobro došao. Bolje te našao. Zamjerka ljudi koji su protiv električnih automobila jeste da neće biti dovoljno struje. To je bullshit. Da ta struja koju proizvodimo na prljav način, u Srbiji se proizvodi uglavnom od uglja, i onda kažem, ako svi budemo vozili na struju, mi ćemo više da zagađujemo našu planetu nego da vozimo sad na benzin i na dizel. Gle. Kažu ljudi, nikad struja, samo benzin ko mene u garažu. Gle, šta kaže Mate Rimac? Ja sam, ono, car guy, jel? Volim aute. I vidjet ćeš dole, u mojoj kolekciji je puno benzinskih automobila. Znači, ako nešto smrdi, ja ću reći da smrdi. I to je istina, znači, kad se električni auto proizvede sa 0 km, električni auto je benzinski automobil, električni auto je u startu sa 0 km više zagadio svijet. Tu nema šta razgovarati. Ali, vrlo brzo u eksploataciji, jer zapravo u eksploataciji većina emisija štetnih plinova nastaje. I sad, sa korištenjem auta, što je bolji izvor energije, brže će se ta bilanca okrenuti na stranu električnog auta. Čak i sa ugljenom. Mi ćemo proizvesti 150 Nevera kupe, imamo naravno planove i nakon toga, ali možemo reći da prva godina serijske proizvodnje, znači ova i prethodna godina, su rasprodane, a još nadamo se do kraja godine ćemo manje više biti. Ajde pomenemo priču Bugati. Dakle, kako si došao u poziciju? Umjesto da oni kupe tebe, ti zapravo sediš na čelu zajedničke firme. Da. Šta su te rekli iz Bugatije kad su došli prvi put da vide liniju? Pa pali su na guzicu zato što su prvi put kad su došli, ovo bio još pevec, ono u totalnom rasulu. Drugi put kad su došli bilo je ovo, nisam mogao vjerovati i ovo je puno veće i puno više vertikalno integrirano od Bugatija. Bugati ne proizvodi nijedan dio sam i tako da bilo je puno respekta. Znači imamo manje od 1 milimetra materijala između ćelija i taj manje od 1 milimetra materijala spriječava da se požar širi na sjeću. Koliko ovakvih modula imaju jedne baterije Nevera? Imamo velikih modula, imamo pola manjih, sve skupa ih je 24, ali ima, znači, ovih velikih ja mislim ima 12 i ovih manjih još ima 12, tako nešto. I onda ukupno ćelija? 8100. Ali ono što je važno napomenuti, sad kad gledamo auto, nema jednog dijela auta koji je iz drugog auta, osim ovoga ovdje. Ovo je jedini dio koji dođe od Audija za R8, takozvani HVAC, znači ovaj HVAC box koji raspoređuje ventilaciju u različite smjerove. I čak njega smo modificirali, tu vidimo isto Rimac elemente na njemu. Ovdje moramo biti jako oprezni što snijamo, znači ovo je velika proizvodna linija za 50.000 komada godišnje, 50.000 baterija godišnje. Znači ne ćelija, nego baterijski paketa 50.000. To znači da radite za neke proizvođače koji su veliko serijski, nisu samo komadni. Znači kreće serijska proizvodnja krajem ove godine, već proizvodi ova linija, diže proizvodnju lagano, ide prema većim komadima i nama je to prvi put da idemo u takvu serijsku proizvodnju. Znači prije smo bili ono malo serijska ručna proizvodnja, a sad je ovo već automatizirani proces, puno robota, svega. Sad idemo ljudima da pokažemo šta je konačan proizvod. Tako je, čeka da je tamo, tako da uživaj u vožnji. Hvala ti puno i... Sad tu u Zagrebu, a drugi put na navaku. Ajmo skinuti neke rekorde. Mi smo počeli izgradnju, to ćemo tek objaviti na veliko. Zvanično čekamo na novoj stazi. Da probaš naš CSL, ne ovaj stari. Može, dogovoreno. Ajde stari, uživaj. Ja ne znam da ti možeš to napraviti, to možeš probati. Dobar. Bravo. Odlično. Bravo, odlično. Evo dim. To je to. Wow.